Petra. Good evening, Zagreb. We are the Pet Shop Boys. Nostalgično putovanje u prošlost. Tako su obožavatelji opisali susret s elektropop dvojcem koji su nakon 18 godina ponovno posjetili Zagreb. Dva sata hitova upotpunila je minimalistička scenografija koja je koncert učinila pravim spektaklom. Dva sata spektakla bilo je premalo za fanove koji su neumorno pjevali i plesali. Trebalo je trajati duže i to je to, ali sve u svemu bilo je dobro. Bio je to jedan od koncerata koji se nikako nije smio propustiti i nakon 25 godina karijere pop dvojac i dalje je u odličnoj formi, baš kao i 80-ih.